oči zavita, Hrvatsku volim ja. Igraj, igraj Hrvatsko, naprijed naša Hrvatsko. Zvon sam čači zavita, Hrvatsku volim ja. Igraj, igraj Hrvatsko, naprijed naša Hrvatsko. Zvon sam čači zavita, CD s ovom pjesmom, evo tamo u kantunu, koja je cijena, saznat ćete kad dođete tamo. Nadam se da ste svi razumili autora ove pisme, šta je Stija s njom postići. Priča je o svom didu, ajde slučajno, evo da malo razbodim atmosferu, vidim vas da ste tu ko u kazalištu, pa morate. Ja i autor ove pisme dijelimo nešto, a to je zajednički did. On je zabavan, nadida, a ja pijem, nadida. Tako da. Ne znam da sam na početku reka, kad dođete u Stankovce, šta možete očekivati za vas koji ste možda prvi put. Možete očekivati da odavde odete raspoloženi, da čujete dobru pismu, kad je degustacija da odete pijani i niko u Stankovcima neće u vas iza toga opriti prstom i narugati se. Mi smo jednostavno takva sredina. Znači, u Stankovcima za sve mora biti emocija. Mora biti emocija za Stankovce, za našu gradinu, ali i za lijepe stihove. A ko je u našem kraju zadužen za to, nego gospodin Ivo Vidović. Dragi prijatelji, mladi i stari. Ova večer ima svoju ljepotu, svoju težinu, svoje značenje i svoju odjeknuće i u budućnosti. Ja ovdje posebno pozdravljam naše dječake i djevojčice, koji su, pored osnovnoškolskog gradiva, odabrali jednu aktivnost koja se zove nogomet. A igrati nogomet u sve druge dužnosti, školske, izvanškolske, obiteljske, nije jednostavno. Zašto? Zato što su ova prekrasna naša hrvatska djeca, dječaci, djevojčice odabrali teži put. Put rada, znoja, hrabrosti, divljenja. Oni potječu iz obitelji i pronose svoju obitelj
diljem naše lijepe jedine na Hrvatske. Naglašavam obitelj. Oni su dica svoga gnjizda obiteljskog. Ali oni su povjereni i trenerima koji itekako znaju kako treba raditi s mladeži. I zato želim naglasiti onu misao koja je i u Bibliji nazočna, a to je poruka od Boga čovjeku na ovoj zemlji: čovječe, idi težim putem i sigurno ćeš stići do cilja. Taj teži put za svih nas, a za našu Mađariju posebno značava, jer kako Žarko reče u svojoj pjesmi, a ja ću je kasnije recitirati, trebamo ploviti uzvodno, jer to je teže. I tada vidimo obraze, oči i čelo rijeke. I mi se s njom upoznajemo. Mi je vidimo kao čovjeka ili kao neki problem koji moramo svladati. Slično je rekao pokojni pisac Nikola Pulić iz Bičina u svom putopisu Krkom uzvodno: čovječe, samo uzvodno. I Žarko tako kaže. To je taj teži put Boži. Postoji onaj lakši put. Znamo ga svi. Idemo zabavljati se, zafrkavati se. U školi učiti, naučiti. Šta će nama nogomet? Imamo mi igrice, imamo ovo ono. Ne zaboravimo, taj lakši put je vraži, đavliji, sotonski. I draga djeco, nemojte ga odabrati. Idite težim putem znoja, zalaganja, rada, znanja, nade i radosti. Jer vi ste radost svojih očeva, majki, ponosnika i onih prednika, baka, djedova, prabaka, pradjedova. Ovdje spominjamo već večeras dida. On se s ponosom spominje. I tako to treba biti. Žarko i Mladen su moji učenici iz onoga prošloga stoljeća. Vidite kako to vrijeme prođe sve. I oni su sada s nama i sa mnom ovdje. Oni su vrli ljudi, roditelji, obiteljski. Oni su pjesnici i od večeras ja njih nazivam kolega, kolege pjesnici. A sad ću vam dokazati da je Žarko pjesnik i pol. Kroacija, naravno. Teška vremena, kažu. Svaki je teret težak. Ako ga nisi spreman nositi, uzburkane šporke vode, plivaj nizvodno, kažu, lakše je. I kad se uliješ u more, bit ćeš kap. A mi protiv struje, uzvodno, prema izvoru, teže je mladost i nad. Istina, hrabrost, vjera, korijeni. Plivaj, igraj i ne daj se, jer mi nismo kap, mi smo more. Za svoje Stankovce, za našu Kroaciju. Vidite, ova pjesma ima svoju dubinu. Nije tu samo Kroacija kao nogometni klub.
To je naša Kroješa, kako nas nazivaju u svijetu, a mi kažemo naša Hrvatska. I kad bi tako svatko od nas išao uzlovno, težnim putem, bilo bi Hrvatskoj puno ljepše. A? Druga pjesma uglazbiljena našega večerašnjeg slavljenika Mladena Pešuta, kažem slavljenika, jer on je zaslužan za sve ovo što se večeras događa. Njegova je ideja i njegov je mukotrpan put od ideje do ostvarenja. Nije to jednostavno, evo tu je CD, ali da bi se to ostvarilo, nećemo ovdje pričati, puno toga treba izdržati. Bogu hvala, mlad je i može još izdržati. I čestitamo Mladenu na ovoj večeri kad nas je okupio i mlado i staro, a kućete ljepše nego u lijepoj našoj biti zajedno i sa starima i sa mladima. To je divota života. I kod Mladena Croatia nije samo nogometni klub, to je naša Hrvatska za koju moramo raditi, znojiti se poput ovih mladih igrača i igračica. Tu je nazočna i obitelj, jer on kaže svom sam čači zaviti da, to su velike stvari. Život se nastavlja iz generacije u generaciju, a to nam je potrebno. I ovi mladi naši igrači, igračice, sutra će biti, kažemo sutra, u budućnosti, obiteljski ljudi. Kamo sreće da budu svi i da se nastavlja hrvatska tradicija. Sretna obitelj Hrvatska do sretne obitelji Hrvatske je sretna i uspješna naša Kroješa, naša Hrvatska. Kao što je Mladen predstavnik hrvatskih ratnika koji su donijeli na svojim krvavim plećima, ranjenim dlanovima, ali radosnog srca nama slobodu koju sada uživamo, tako su i ovi mladi igrači, igračice, moderni, suvremeni ratnici na nogometnom, kulturnom, uopće lijepom polju. To je to. Neka tako bude. Druga pjesma koju ćemo čuti je moja, isto tako nastala u vrijeme rata, onom stoljeću, 1923. godine, a zato je opet zaslužan Mladen, kojemu je ovo večerašnji Naprijed naša Croatio treći projekt ostvareni. Prvi je bio Kamenita gradina, gdje je okupio prijatelje Stankovaca, glazbenike, pjesnike, književnike, pjevače, kompozitore i tako dalje. Drugi projekt je izvanredan, jedini dokumentarni film iz ovoga kraja. Bože, čuvaj Hrvatsku. To je nešto posebno. Kao što je posebna i ova pjesma Naprijed naša Croatio. I ja vas molim da pozdravimo vrlog Mladena Pešuta, koji je zaslužen da se mi ovako gledamo lijepo u oči, pjevamo, radujemo se s našom Mađarijom. I još samo malo. I Žarkinoj pjesmi i Mladenovoj pjesmi i mojoj pjesmi je značajno kao da smo se dogovorili. Ali čujte, kako se, nismo se dogovorili što će tko pisati, ali mi imamo hrvatsko srce i kad progovorimo, svatko nas od Hrvata, Hrvatica može razumjeti. Što je zajedničkoj pjesmama? To je
borba za slobodu, kad je trebalo, sad je čuvamo, to je obitelj, a ništa ne možemo ostvariti ako ljubavi nema. Na svakom koraku, u svakoj obitelji, u svakom srcu mladoga, staroga. Dakle, sloboda, hrvatska obitelj i rad i znoj. Zato završit ću svoje izlaganje. Dragi prijatelji, idimo uzvodno. Upoznajmo rijeku prijatelja ili neprijatelja da se možemo postaviti, obraniti ili nastaviti. Uzvodno, reče Žarko. E tako ćemo biti more. Za vas, draga dičice.